Kada govorimo o crkvi i bazilici, trebamo napomenuti kako je svaka bazilika ujedno i crkva, pa ćemo samo kratko par riječi reći o riječi crkva. Kao što svi znamo, razlikuje se crkva pisana velikim slovom koja označuje skup svih Kristovih vjernika i crkva pisana malim slovom koja označuje crkvu kao građevinu. Riječ crkva potječe od grčke riječi kirijake oikija, što znači kuća gospodnja. Tako ako govorimo o crkvi kao građevini, onda je možemo nazvati kućom Božjom u kojoj se vjernici skupljaju na molitvu. Posebice na slavlje svetih misa u kojima se događa zajedništvo ljudi s Bogom i ljudi međusobno, gdje imamo predokus vječne kuće na nebesima ili vječnog zajedništva u ljubavi s Bogom i svima svetima. Dakle, crkva prvotno predstavlja zajedništvo svih vjernika s Kristom kao glavom i svim vjernicima kao mističnim tijelom Kristovim. Ali također je bitna crkva kao građevina, kao mjesto gdje se to nevidljivo zajedništvo događa. Ima puno poznatih crkava u svijetu. Mi ćemo se ovdje bazirati na bazilike. Na latinskom jeziku riječ bazilika označava javnu zgradu. Prije nego što je kršćanstvo postalo službena religija u Rimskom carstvu, bazilike su bile namijenjene javnom životu, ponajprije kao sudnica i tržnica, ali kao mjesto za održavanje vjerskih, vojnih i sličnih skupova. I nazivale su se Basilica Forensis. Nalazila se na forumu, trgu i bila je namijenjena javnom životu. Također postoji Basilica Domus, a to je velika dvorana u carskim palačama, kao što je bila Hadrianova vila, i sa termama, kupalištima i privatnim vilama. A kada je kršćanstvo 4. stoljeća dobilo slobodu, onda ono uzima taj oblik profane ili svjetovne bazilike kao sakralni prostor. Ona je već od Konstantina I. velikoga dobila glavna obilježja koja su poslije doživjela određene promjene. Najpoznatije starokršćanske bazilike su one Svetoga Pavla izvan zidina, Svete Marije Velike, Svete Sabine u Rimu, Santa Apolinare in Klase u Raveni, ali također poznata je naša Eufrazijeva bazilika u Poreču i druge, jer su na hrvatskom prostoru otkrivene mnoge starokršćanske bazilike. A ovdje kod nas u Bosni i Hercegovini također imamo ranokršćanske bazilike, to jest imamo ostatke od njih. One se počinju graditi također u periodu kada je kršćanstvo dobilo slobodu, u 4. stoljeću pa do 6. stoljeća. I upravo svjedočanstva ranog kršćanstva na tlu Bosne i Hercegovine su ostaci tih bazilika. Njihovi nalazi pokrivaju cjelokupni bosansko-hercegovački prostor, a ovdje u Hercegovini neke od poznatijih tih ostataka bazilika su bazilika u Cim, kod Mostara, bazilika u Mokrom, kraj Širokog Brijega. Također danas u katoličkoj crkvi bazilikom se nazivaju liturgijski privilegirane crkve. Znači, one crkve koje nešto posebno znače. Razlikujemo bazilika Majores. Tu spada 5 patrijarhalnih crkava u Rimu. Bazilika Svetoga Petra, bazilika Svetog Ivana Lateranskog, bazilika Svetoga Pavla izvan zidina, bazilika Svete Marije Velike, bazilika Svetog Lovre izvan zidina. Također imamo bazilika Minores. To su važne crkve i u Rimu i drugdje po svijetu. U Europi ima najviše bazilika Italija, 571 baziliku, zatim Francuska, 171, Poljska, 146. U Sjedinjenim Američkim Državama imamo 83 bazilike, u Brazilu 67, u Argentini 47 bazilika. U Hrvatskoj neke od bazilika su Bazilika Srca Isusova u Zagrebu, Bazilika Uznesenja Blažene Djevice Marije u Mariji Bistrici, Bazilika Presvetog Trojstva u Ludbregu, Đakovačka katedrala, a u Bosni i Hercegovini poznata je Bazilika u Tomislavgradu.